Šaran je bio došao ovdje, doslovno na 2 metra. Evo, onda još jednog, ne znam, vidjeli se na površini. Oko 4 kile 5. Riba je aktivna, ovo je super. A šta će raditi, cilj nam je karas. Vjerojatno će biti koji je linjak, možda i šaran. Vidjet ćemo. Evo ga, skroz kratki prelaz. Udica broj 10. Tako da mogu najveće mijeti brzo sisteme. Imamo jedan silikonski bužir ovdje koji će spriječiti spadanje sistema sa virbla. I onda ovdje imamo udicu, kažem, broj 10 i od druge udice, znači D-rig, od druge udice je otkinut vrh. Znači, ostalo je samo omča i tu ćemo da stavimo od ananasa. Vafter, on je faktički izbalansiran, da izbalansira skroz udicu i on skroz lagano potone i jedva da dira dno. A stavlja se na takav način da ga samo gurnete ga u sredinu i on je sada tu zaključan. Možda se može vidjeti ovdje kako to izgleda u vodi. Evo, ovaj sa hranilicom i sa vafterom. Ide u one grane ovdje. Nadam se sa strane, jako blizu granama s lijeve strane, da ću moći zabaciti. To je to. Evo, vidi se i bila je riba onda, vjerojatno šaran je bio. Dobro. Evo da vam pokažem i sistem. Udica broj 10. 0,16 predvez u dužini nekih 20 cm. Silikonski ovaj bužir. Jer imam virbu za brzo skidanje sistema. Ako bi došlo do kidanja ili ako promijenim sistem sa većom udicom ili tako nešto. Znači virbla, dva olova. I onda imam stopere. Znači ovo je jedan stoper, ovo je drugi stoper. I ovdje imam ovu fintu sa šupljom perlom i sa virblom gdje mogu vrlo lako izmijeniti vagler ukoliko dođe do onaj do oštećenja vaglera ili do ovaj do promjene vaglera, do promjene veći i manji ili tako to. Ono što ću kasnije uraditi, stavit ću jednu ampulu svjetleću, slomit ću je i znači stavit ću je ovdje, ovaj konektor ide ovdje. I tako da paše na vagler. I to je to. I onda ću ga našpenovati da tek viri malkice sama ampula. To je to. Imam ova dva stopera. Ako pomjerim ovaj skroz dole, dobijam propisni sistem i mogu loviti na većim dubinama. Kad je ovako mala dubina, volim da sa stoperima fiksiram vagler. Evo, vidi se koji je šaran. Kao da je onaj albino, skroz je neka bijelo-žut. Ali tu se vrti cijelo vrijeme. Vjerojatno je osjetio palet i prihranu. Evo ga opet na površini. Sad se već slabije vidi. Možda se i vidi na kameri. Evo ga, okrenuo se, ide prema tamo. Prvi plovak. Cijelo vrijeme se vrti ovdje.
Evo sad ću prođu pravo blizu. Aj, kako je lijepo. Eno guze na površini nešto. Vjerojatno one palete koje su isplivali. Koji ovaj cijelo vrijeme kruži ovdje. Sad mi je pokupio koricu hljeba. Trebao bi ga probati prevariti. Jedino montira štap na površinu. Ima tri korice na vrhu. Dvije su slobodne. Ide prema mojoj. Evo ga. Opa, bato. Opa, bato. Nije neki borac. Ali je li je? Ali je pravo li? I da ufatim. Eto ga. Eto ga. E, idemo sad da ga vidimo. Kakav je. O, kako je lijep. Evo kako je riba. Evo kako je riba. Kako je lijepa riba. Evo kako je riba. Evo. Predivno. Predivno, pogledaj. Stvarno lijepa riba. Evo. Idemo ga vratiti. Ima ovdje 3-3,5 kg, mislim sam da je manje. Idemo ga vratiti na brzinu. Malo dođe u sebi.